Mislim da je poruka svima jasna. A poruka je da ne postoji raspored u HDZ-u, odnosno ne postoji ešalon HDZ-a koji nije kompromitiran. Prva postava izletela je zbog korupcije. Druga postava izletava zbog korupcije. Nije da Andrej Plenković bira isključivo korumpirane kadrove. Andrej Plenković nema koga drugoga u HDZ-u naći za ključna mjesta do korumpiranih kadrova. Dakle, mislim da smo iz ovoga mogli ne naučiti, nego potvrditi samo jedno, a to je da su svi HDZ-ovi kadrovi isti. Nadam se samo da nećemo morati čekati da nam se ta lekcija dokače treći put, i to u situaciji kada imamo ovako ozbiljan priljev sredstava iz Europske unije koji se odnosi na obnovu potresom pogođenih područja, plan oporavka i otpornosti, pa i sve novce koje trošimo za COVID krizu mimo javne nabave.